razgovoru sa predsjednikom izvršnog odbora Generali osiguranja čuli smo komentar ovogodišnjih srpskih dana osiguranja. Evo sedma godina za redom i mislim da svake godine sve bolje i bolje organizujemo i kvalitetno radimo na srpskim danima osiguranja. Čuli smo da je za proteklih sedam godina duplirana premija u našoj industriji, što je zaista veliki uspeh. Da je također i povećan broj isplaćenih šteta, da je povećan broj klijenata koji se osiguravaju, da je povećano učešće i penetracija osiguranja na bruto društveni proizvod u našoj zemlji. Znači, svi parametri govore da se osiguranje razvija u pravcu u kojem svi želimo, a to je rast i dalji razvoj i osvješćivanje naših građana.